U svijetu se nastavlja instrumentaliziranje Boga i vjere. Političke, religijske i ekonomske hijerarhije shvatile su da je riječ o brendu koji je gotovo nezamjenjiv. Židovima će u svijetu biti sve teže. Glavni razlog su cionisti koji trenutno u Palestini vrše zločine kakve suvremeni svijet ne poznaje. No na meti cionistima nisu samo Palestinci, nego i Židovi vjernici koji se suprotstavljaju zločinu nad Palestincima. Ne znam zašto, ali rušenje zidova koji okružuju Gazu podsjećaju me na rušenje blizanaca u New Yorku. Reci Mossad, za sad, da potpis nije čitak. Onima koji kažu da se ništa čudno nije dogodilo u slučaju rušenja blizanaca, treba samo reći, niti na Havajima se ništa čudno nije dogodilo. Samo se topilo željezo i staklo na temperaturi koju običan požar ne može izazvati. 9/11. Radi produktivnosti svog predsjednika pred nove izbore, u Srbiji ozbiljno razmišljaju da sve medijske kuće budu smještene u pomoćne prostorije vlade te države. Tako predsjednik ne bi morao gubiti vrijeme trčeći od jedne do druge televizije. I onako su sve televizije njegove. U Ukrajini i dalje dvije sile dijele svijet na dva dijela. Usput uništavaju i ubijaju. Zgodno za usporedbu Putina i Netanjahua za odnos prema napadnutim Ukrajincima i napadnutim Palestincima. Imamo li iste kriterije? Na predstavljanju knjige Armina Hodžića Naš put moglo se mnogo toga lijepoga čuti o autoru. To snaži nadu da se pojavila osoba koja će konačno ujediniti bošnjački glasački korpus. Ako je istina da se glasilo srpske manjine u Hrvatskoj financira sa 600.000 eura godišnje, onda je to samo 40 puta više od sredstava koje dobije, recimo, bošnjački glas. 40 puta više. Da se razumijemo, nemamo ništa protiv glasila srpske manjine u Hrvatskoj, ali kad dobijete 40 puta manje novca, onda se osjećate ne kao građani drugoga, nego trećeg reda. Zagrebom kruži kriltica, odnosno pitalica, svi vole travu, pa zašto je ne bi voljelo i gradsko poglavarstvo? Na kraju jedno nagradno pitanje iz poznavanja bosanskog jezika. Što znači riječi jastuk, jorgan i džep? Odgovore ne šaljite nama, nego ih podijelite prijateljima. Uskoro s novim podsjetnikom vidimo se.